konferenciju za medije stranke Fokus na temu aktualne afere oko izbora novog državnog odvjetnika. Dakle, u vikendu iza nas, prilično politički burno vikendu iza nas, smo imali dosta zbivanja od konferencije za medije predsjednika do objave prepiske između, ajmo to tako reći, glavnog kandidata za glavnog državnog odvjetnika, gospodina Turudić i tada gospođe Rimac. Saznali smo ponovno da se dakle glavni kandidat za glavnog državnog odvjetnika nalazio u nekim čudnim okolnostima sa i gospodinom Mamićem, dok je u trenucima dok je dakle protiv njega bila pokrenuta istraga pred sudom na kojem je dakle on bio predsjednik suda. Gospodin Turudić bio predsjednik suda, jel? Dakle, tu smo saznali stvarno mnogo situacija, mnogo informacija koje su najmanju ruku upitne, a sa druge strane smo od gospodina Turudića dobili jedan vrlo upečatljiv komentar, a to je u čemu je problem. Pa problem je upravo u tome. Problem je upravo u tome jer gospodin Turudić ne vidi u čemu je problem. Dakle, od glavnog državnog odvjetnika se očekuje izuzetno visoka razina moralne jasnoće. Od njega se očekuje da se ne dovodi u takve situacije. Dakle, mi moramo imati kao građani povjerenja da će on taj posao odrađivati nepristrano, savjesno, da na njega neće imati utjecaja niti politika, niti dobro umreženi i utjecajni pojedinci. On to povjerenje jednostavno ne uljeva. To ne uljeva niti zbog svojih izjava koje je davao pred saborskim odborom. Dakle, jasno je da on tamo nije rekao istinu. Upravo zato i zbog sličnih slučajeva mi kao stranka Fokus predlažemo da se naprave izmjene kaznenog zakona na način da se prvo da se uvede polaganje zakletve pred saborom, saborskim povjerenstvo, za saborskim povjerenstvima, saborskim odborima, kada se daju iskaz, izjave i slično, te potom da se kroz izmjene kaznenog zakona dakle uvede laganje u takvim situacijama kao kazneno djelo.